biti dan kada je Hrvatski sabor 25. lipnja 1991. godine donio povijesnu odluku o samostalnosti i suverenosti Republike Hrvatske, proglašavajući Republiku Hrvatsku samostalnom i neovisnom državom. U godinama koje su slijedile, Republika Hrvatska postigla je sve svoje strateške ciljeve, nezavisnost, međunarodno priznanje države, članstvo u svim najvažnijim međunarodnim organizacijama, uključujući Europsku uniju i NATO. Danas su pred nama izazovi jačanja hrvatskog gospodarstva i dizanje standarda naših građana, kao i potreba promjene demografskih trendova. Republika Hrvatska nalazi se u pripremama za predsjedavanje Europskom unijom u prvoj polovici 2020. godine. Riječ je svakako o izazovu. Republika Hrvatska planira tijekom predsjedavanja organizirati summit i u Western Balkan, čiji je cilj stavljanje država Zapadnog Balkana visoko na agendu Europske unije te jačanje europske perspektive zemalja Zapadnog Balkana. Hrvatska je predana promicanju europskih vrijednosti i rješenja, kako unutar EU, tako i prema susjednim državama. S tim u vezi, hrvatska diplomacija u Srbiji nalazi se u sveobuhvatnim pripremama za predsjedavanje. Planiramo intenzivirati dijalog sa Srbijom, kako na rješavanju otvorenih bilateralnih pitanja, tako i na dijalogu Republika i Hrvatska, Republika i Srbija u važnom europskom kontekstu. Želim istaknuti kako Republika Hrvatske ostaje snažan zagovornik europske perspektive svih država Zapadnog Balkana, tako i Srbije. U tom pogledu vrlo važnu ulogu imaju dvije manjinske zajednice, koje su pravi most između Republike Hrvatske i Republike Srbije. Mene osobito veseli veliki broj pripadnika hrvatske zajednice u Srbiji, koji su se odazvali mojem pozivu na prijem u čast dana državnosti Republike Hrvatske događaja, a na kraju bih vas zamolio